uživajte svi u Vinkovcima, družite se, to je najbitnije. Ovdje promoviramo sport, promoviramo naš Bosut, promoviramo Lađare i to je nešto sigurno što će odjeknuti daleko. Sa svojim aktivnostima nastavlja udruga Vinkovački Lađari koja je u suradnji sa gradom Vinkovcima svim svojim sugrađanima poklonila nove tri utrke na Bosutu. Utrka osoba s invaliditetom, utrka u kineskim čamcima, ali i međunarodnu kajakašku regatu u kojoj su sudjelovali kajakaški klubovi iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Srbije. Konačan rezultat ovdje nije bio važan. Vidjeli ste ovaj maraton Lađara prerastao jedan tradicionalni i nadamo se da ćemo svake godine iz godine u godinu to dizati i da će biti sve bolje. Vinkovački Lađari tu se neće zaustaviti. Idućeg vikenda, 21. rujna, u popodnevnim satima će biti upriličen maraton Lađa s itekako poznatim gostima. Dolazi nam preko 100 Lađara sa Neretve, Bjelovara, Siska i još jedna mala ekskluziva. Nastupit će prvi put u Vinkovcima na maraton Lađa i ženske ekipe.